I had no idea how much more of a burden this was going to feel at the weekend. So I've been out with the kids playing squash and swimming and going for brunch, and now all I want to do is sit down and read a book. But this commitment to do it every day is keeping my nose to the grindstone. Day 8, gosh, yeah, feels as if I've come quite a long way. Actually, I think there's quite a lot in there, but it's also really near the beginning. I'm kind of, yeah, almost wistful, wondering what it's going to be like if I can get to day 75. But anyway, that is enough waffling. It's time for some Hrvatski. The Croatian for her, as in her name, is. This is what it looks like. Njezino. Njezino. Her. Njezino. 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 The Croatian for name, as in her name. Ime. Yeah, had this already. Also, if you are just watching these at random, it will be really difficult to follow along with this if you haven't if you haven't done it from the beginning, because all of this builds on top and it keeps on getting sort of cumulatively complex. The Croatian for her name, as in I've forgotten her already. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Yeah, so you can't just jump in and play along on any given day. You kind of need to have done the previous videos or just use the app. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino ime. Njezino You are ime. learning her name. Učiš njezino ime. Učiš njezino ime. Učiš. I didn't think I remembered that. Učiš njezino ime. Učiš njezino To find ime. out her name. Saznati njezino ime. Saznati njezino ime. Saznati. Got to keep that Njezino ime. emphasis hitting the front of I the want word. to master her name. Hoću naučiti njezino ime. Hoću naučiti njezino ime. Naučiti njezino ime. Hoću naučiti njezino ime. Hoću naučiti Why are you njezino learning ime. her name quickly? Zašto učiš njezino ime brzo? Njezino ime brzo. Yeah, okay. That tripped me up a bit. Njezino ime brzo. Zašto učiš? I want to find out her name. Hoću saznati njezino ime. Hoću saznati njezino Zašto ime. učiš? Zašto Hoću učiš? saznati njezino ime. Hoću saznati njezino He ime. wants to find out her name. Hoće saznati njezino ime. Hoće saznati njezino Hoće ime. saznati njezino ime. Hoće. Hoće saznati njezino ime. Hoće. You are learning Croatian very well. Učiš hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako dobro. Jako dobro seems to have gone in now. Why I'm are pretty you happy with learning that. Croatian? Zašto učiš hrvatski? Zašto učiš hrvatski? Okay. Zašto Zašto učiš isn't hrvatski? really in yet. You are learning how to speak in Croatian. Učiš kako govoriti na hrvatskom. Učiš kako govoriti na hrvatskom. Hey. Učiš kako govoriti na hrvatskom. Why do you speak Croatian all day? Zašto govoriš hrvatski cijeli dan? Zašto govoriš hrvatski cijeli dan? I'm sorry if you're leaving comments. I Zašto can govoriš just about hrvatski see them cijeli right dan? at the bottom of the phone, but I can't I'm really going read to try them. to master his name today. Pokušat ću naučiti ime danas. Pokušat ću naučiti njegovo ime danas. Njegovo. Pokušat ću naučiti njegovo ime danas. Njegovo. It's going to be a while before I I get want to his or speak her. Croatian quickly. Hoću govoriti hrvatski brzo. Ne hoću brzo Hoću govoriti. govoriti hrvatski brzo. Hoću govoriti hrvatski brzo. I'd like to stop and explain what I mean. Htio bih prestati i objasniti što mislim. I objasniti što mislim. Prestati.
i objasniti Htio bih što prestati i mislim. objasniti što mislim. Htio bih. He wants to meet with me later. Hoće se naći sa mnom kasnije. Hoće se naći sa mnom kasnije. Hey, just in Hoće time. se naći sa mnom kasnije. Kasnije. And I want you to speak Croatian with me after you finish. I hoću da govoriš hrvatski sa mnom. This one. I hoću da govoriš Završiš. hrvatski sa mnom nakon što završiš. Nakon što I završiš. hoću da govoriš hrvatski Nakon- sa mnom nakon što završiš. Nakon što I want završiš. to remember the whole sentence as much as I can. Hoću se sjetiti cijeli sentence. Hoću se sjetiti Više cijele mogu. rečenice što više mogu. Cijeli Hoću se rečenice. sjetiti cijele rečenice što više mogu. Rečenice. I'm trying to Rečenice. speak Croatian. Pokušavam govoriti hrvatski. Rečenice. Pokušavam govoriti hrvatski. Rečenice. Rečenice. Pokušavam govoriti hrvatski. I want to master her name quickly. Hoću naučiti Hoću brzo ime naučiti brzo. njezino ime. Njezino. Hoću brzo naučiti njezino ime. Njezino ime. I'd like to quickly find out her name. Njezino ime. Htio bih brzo saznati njezino ime. Htio bih brzo saznati njezino ime. Njezino ime. Htio bih brzo saznati njezino ime. Njezino ime. Now just listen for a while. Mhm. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Now start talking in the gaps again. The Croatian for Back to the because, beginning. as in, because I speak a little Croatian, is Jer. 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 Interesting, useful new word. because. Jer. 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 That's very short for a because. Because Because I want. usually it's a bit longer. Jer hoću. Jer hoću. Jer hoću. Jer Hoću. hoću. Jer hoću. Because he wants. Jer hoće. Jer hoće. Jer hoće. Jer hoće. Jer hoće. Jer hoće. Because I speak. Jer govorim. Govorim. Jer govorim. Jer govorim. Jer govorim. Jer govorim. Because I'm trying to learn. Jer pokušavam učiti. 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 Because I speak a little Croatian. Jer govorim malo hrvatski. Jer. Jer. Jer govorim malo hrvatski. Jer govorim malo Jer hrvatski. govorim malo hrvatski. Because I want to speak Croatian. Jer hoću govoriti hrvatski. Jer hoću govoriti hrvatski. Jer hoću govoriti Jer hrvatski. hoću govoriti hrvatski. Because I don't want to stop talking. Jer ne hoću prestati pričati. Jer ne hoću prestati pričati. Jer ne hoću prestati Jer ne hoću pričati. prestati pričati. Why are you learning her name quickly? Zašto učiš njezino ime brzo? Zašto učiš njezino ime brzo? Njezino, okay, that was kind of close. Kind of Zašto close. učiš njezino ime brzo? Njezino ime I brzo. want to find out her name. Hoću saznati njezino ime. Njezino ime. Hoću saznati njezino ime. Njezino ime. Hoću saznati njezino ime. Hoću saznati I njezino want to ime. master her name quickly. Hoću naučiti njezino ime brzo. Hoću brzo naučiti njezino ime. Hoću brzo naučiti. Hoću brzo naučiti njezino ime. Naučiti You njezino are learning ime. a little every day. Učiš malo cijeli dan. Učiš malo cijeli dan. Učiš malo cijeli Učiš dan. malo cijeli dan. Cijeli dan. Why does he want to come back later? Zašto hoće se vratiti kasnije?
Zašto se hoće vratiti kasnije? Oh, that's say moves. Okay, Zašto se hoće zašto vratiti se kasnije? hoće vratiti kasnije? I want Okay. to master Croatian well. Hoću naučiti hrvatski dobro. Hoću dobro naučiti hrvatski. Okay. Hoću dobro Hoću naučiti. dobro naučiti hrvatski. I want to talk with you as often as possible. Hoću govoriti s tobom što češće. Hoću pričati s tobom što češće. Oh, pričati, the other, the Hoću talk, the pričati talk, s tobom not što speak. češće. Yeah. I want to meet with you at 6 o'clock. Hoću se naći s tobom u 6 sati. U 6 sati. Hoću se naći s tobom u 6 sati. U 6 sati. Hoću se naći s tobom U u 6 6 sati. 6 sati. He wants to converse with someone else. Hoće razgovarati s nekim drugim. I think that is my favorite thing to say in Croatian. Hoće S nekim razgovarati drugim. s nekim drugim. S nekim drugim. Hoće razgovarati s nekim drugim. I want to be able to explain what I mean. Hoću moći objasniti što mislim. Hoću moći objasniti što mislim. Što mislim. Hoću moći objasniti što mislim. I'm trying to learn how to speak. Pokušavam učiti kako govoriti. Pokušavam učiti kako govoriti. Pokušavam učiti kako govoriti. Pokušavam učiti kako govoriti. Because he wants to come back later. Oh, jer se hoće Jer se hoće vratiti vratiti kasnije. kasnije. Jer se hoće vratiti Yeah, and I kasnije. moved to say. I did. Because I'm trying to learn. Jer pokušavam učiti. Se hoće vratiti. Jer pokušavam učiti. Jer pokušavam Jer učiti. pokušavam učiti. Jer pokušavam učiti. Now just listen for a while. Mhm. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Pokušavam učiti. Pokušavam učiti. Pokušavam učiti. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Now start talking in the gaps again. Okay, we're getting some The extra listening Croatian coming in for there. to get That's to know. exciting. As in, I want to So get the to know someone and earliest speak Croatian model is sentences. Upoznati. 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 So saznati is to find out. Upoznati, to get get to to know. know. Upoznati. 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 I quite like saying that. I want to Upoznati. get to know. Hoću upoznati. Hoću upoznati. Hoću upoznati. Hoću upoznati. Hoću upoznati. Hoću upoznati. I'd like to get to know. Htio bih upoznati. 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 Because I want to get to know. Jer hoću upoznati. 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 Upoznati. He wants to get to know someone. Hoće upoznati s nekim. Hoće upoznati. Hoće Okay. upoznati. Okay. Why do you want to get to know someone? Zašto hoćeš upoznati? Zašto hoćeš upoznati? Zašto hoćeš? Zašto hoćeš upoznati? Hoćeš? I find that tricky. I'm going to try to get to know someone quickly. Pokušat ću Pokušat ću brzo brzo. upoznati. Pokušat ću brzo Pokušat ću brzo upoznati. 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 I want to get to know someone and speak Croatian. Hoću upoznati i govoriti hrvatski. Hoću upoznati i govoriti hrvatski. Hoću upoznati i govoriti Hoću hrvatski. upoznati i govoriti hrvatski. Because I want to speak Croatian. Jer hoću govoriti hrvatski. Jer hoću govoriti hrvatski. Jer hoću govoriti Jer hrvatski. hoću govoriti hrvatski.
Because I'm trying to learn. Jer pokušavam učiti. Jer pokušavam učiti. Jer pokušavam učiti. Because I don't want to stop talking. Jer ne hoću prestati pričati. Jer ne hoću prestati pričati. Prestati pričati. Jer ne hoću prestati pričati. He wants to find out her name. Hoće saznati ime. Hoće saznati njezino ime. Njezino. Hoće saznati njezino ime. Njezino ime. You are learning to converse with someone else. Učiš razgovarati s nekim drugim. Učiš razgovarati s nekim drugim. Učiš razgovarati s nekim drugim. You want to master his name quickly. Učiš naučiti ime brzo. Hoćeš brzo naučiti njegovo ime. Njegovo. Hoćeš brzo naučiti njegovo ime. Njegovo. So the You nje want is to the try to same. speak as often as Njegovo. possible. Hoćeš pokušati govoriti što češće. Hoćeš pokušati govoriti što češće. Hoćeš pokušati govoriti što češće. Što češće. I want to try to converse with someone else this evening. Hoću pokušati razgovarati s nekim drugim večeras. Večeras. Hoću pokušati razgovarati s nekim drugim večeras. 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 Hoću pokušati razgovarati s nekim drugim večeras. I'm going to try to come back and speak Croatian. Pokušat ću se vratiti i govoriti hrvatski. Pokušat ću se vratiti i govoriti hrvatski. Vratiti i govoriti hrvatski. Pokušat ću se vratiti i govoriti hrvatski. I want to converse with you after you finish. Hoću razgovarati s tobom nakon što završiš. Hoću razgovarati s tobom nakon što završiš. Yes, I'm really pleased Hoću by that. razgovarati s tobom nakon što završiš. I'm so happy. I want to speak Croatian as often as possible. Hoću govoriti hrvatski što češće. Nakon što završiš. Hoću govoriti hrvatski što češće. Što češće. Hoću govoriti hrvatski što češće. I'd like to get to know and converse in Croatian. Htio bih upoznati i razgovarati na Htio bih hrvatskom. upoznati i razgovarati na hrvatskom. Htio bih upoznati i razgovarati na hrvatskom. Upoznati. He wants to Upoznati. get to know someone. Hoće upoznati. Don't quite know why that isn't nekim. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Now just Upoznati. listen for a while. Okay. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Now start talking in the gaps again. The Croatian for people, as in people who speak, is Ljude. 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 people, Ljude. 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 The Croatian for who, That feels as tricky. in people who speak, is Ljude. Ljude. Koji. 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 Oh, we've had that before. who. Koji. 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 We had koji. Koji. The Croatian for Odgovor. they speak, as in people who speak, Koji. is Ljude. Govore. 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 Okay. they speak, Govore. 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 Like getting a new structure like the this. Croatian Govore. for people who speak, as in I'm Ljude trying to get to know koji people who speak govore. Croatian, is Ljude. Ljude koji govore. Ljude koji govore. Ljude koji govore. Ljude koji govore. Ljude. people who speak,
Ljude koji govore. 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 People who speak. Ljude koji govore. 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 People who speak Croatian well. Ljude koji govore hrvatski dobro. Ljude koji dobro govore hrvatski. Dobro govore hrvatski, ok. Ljude koji dobro govore hrvatski. Ljude koji dobro govore To hrvatski. get to know people who speak Croatian. Upoznati ljude koji govore hrvatski. Upoznati ljude koji govore hrvatski. Upoznati Upoznati ljude koji ljude govore koji govore hrvatski. hrvatski. Okay. I want to get to know people who speak Croatian. Hoću upoznati ljude koji govore hrvatski. Okay. Hoću upoznati ljude koji Hoću. govore hrvatski. Hoću upoznati Hoću upoznati ljude koji govore ljude koji hrvatski. govore hrvatski. Because I want to get to know people who speak Croatian. Jer hoću upoznati ljude koji govore hrvatski. Jer Jer hoću Jer. upoznati ljude koji govore hrvatski. I've been looking at the words too much. I wanted to say jer. Jer hoću upoznati ljude koji govore Better not to hrvatski. look at the words, but it's We tempting. want to get to know people who speak Croatian. Hoćemo upoznati ljude koji govore hrvatski. Haha. It is better without looking at the words. It really is. Much tougher, I think, but it's Hoćemo really worth upoznati doing. ljude koji govore Ljude hrvatski. koji govore hrvatski. I'd like to get to know people who speak Croatian well. Htio bih upoznati ljude koji dobro govore hrvatski. Htio bih upoznati ljude koji dobro govore hrvatski. Got the dobro in the right place. Htio bih That's upoznati a win. ljude koji dobro govore hrvatski. I want to get to know someone and speak Croatian. Hoću upoznati i govoriti hrvatski. Ljude koji govore. Hoću upoznati i govoriti hrvatski. I govoriti hrvatski. Hoću upoznati i govoriti hrvatski. Why do you want to get to know someone? Zašto hoćeš upoznati? Zašto Nekim. hoćeš upoznati? Upoznati. Zašto hoćeš upoznati? Zašto He hoćeš? wants to get to know someone. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Hoće upoznati. Because I speak a little Croatian. Jer govorim malo hrvatski. Jer govorim malo hrvatski. Jer govorim malo hrvatski. Jer govorim malo Jer hrvatski. govorim malo hrvatski. Jer govorim malo I'd hrvatski. like to quickly find out her name. Htio bih brzo saznati Htio bih brzo saznati njezino ime. njezino Htio ime. bih brzo saznati Brzo njezino saznati ime. njezino ime. Why do you want to speak Croatian? Zašto hoćeš govoriti hrvatski? Zašto hoćeš govoriti hrvatski? Zašto hoćeš? Zašto hoćeš govoriti hrvatski? Zašto hoćeš? I'd like to quickly explain what I mean. Htio bih brzo objasniti što mislim. Htio bih brzo objasniti što mislim. Htio bih Htio bih brzo brzo objasniti što mislim. objasniti što mislim. But I speak a little Croatian. Jer govorim malo hrvatski. Ali govorim malo hrvatski. Oh, but, no, not Ali because. govorim malo hrvatski. But and I'm because. going to try to speak slippery Croatian with things. everyone else. Pokušat ću govoriti hrvatski sa svima Pokušat ću ostalima. govoriti hrvatski sa svima Sa ostalima. svima ostalima. Pokušat ću govoriti hrvatski sa svima ostalima. Sa svima ostalima. I wouldn't like to practice speaking now. Ne bih htio vježbati Ne bih htio vježbati govoriti govoriti sada. sada. Ja, Ne bih vježbati. htio vježbati govoriti sada. Vježbati. I want to say how to speak Croatian. Hoću reći kako govoriti hrvatski. Hoću reći kako govoriti hrvatski. Hoću reći kako govoriti hrvatski.
I'm trying to get to know people who speak Croatian. Pokušavam upoznati ljude koji govore Pokušavam hrvatski. upoznati ljude koji govore hrvatski. Ljude koji govore hrvatski. Pokušavam upoznati ljude koji govore hrvatski. Ljude. Why do you want to get to know people who speak Croatian? Zašto hoćeš upoznati ljude koji govore hrvatski? Zašto hoćeš upoznati ljude koji govore hrvatski? That wasn't a lot of time to answer. Zašto hoćeš upoznati ljude koji govore hrvatski? Zašto hoćeš upoznati? Now just listen for a while. Thank you. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Kako ste? Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro. Vrlo dobro, hvala. Hvala. Vrlo dobro, hvala. Hvala. Now start talking in the gaps again. Okay. The Croatian for soon is Češće. Uskoro. Okay, that's different. Uskoro. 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 So we've got što češće and uskoro. soon I'm going Interesting. to speak. Uskoro Uskoro ću govoriću. govoriti. Uskoro ću Uskoro ću govoriti. govoriti. Okay. So Soon I chu want is to kind of meet like I someone. will. Uskoro hoću se naći. Uskoro hoću upoznati. Upoznati. Uskoro hoću upoznati. Oh, that's get to know someone. So why is that meet Soon now? he wants to come I think back. that's a mistake. Uskoro hoće se vratiti. So that's slight hiccup Uskoro in se the hoće method. vratiti. I think that was. Uskoro se Uskoro se hoće hoće vratiti. vratiti. He wants to come back soon. Hoće se vratiti uskoro. Uskoro. Hoće se vratiti. Hoće se uskoro vratiti. Oh, okay. Hoće se uskoro Hoće se uskoro vratiti. vratiti. I like this dropping things in the I middle of the want to say. master Croatian soon. Hoću naučiti hrvatski uskoro. Hoću uskoro Hoću naučiti uskoro hrvatski. naučiti hrvatski. Hoću uskoro naučiti hrvatski. Interesting. Soon I want to speak Croatian with you. Uskoro hoću govoriti hrvatski s tobom. Uskoro hoću govoriti hrvatski s Uskoro tobom. hoću govoriti. Oh, Uskoro hoću govoriti hrvatski s bit tobom. tired today. Soon I'm going to try to converse. Uskoro pokušat ću razgovarati. Uskoro ću pokušati Uskoro. razgovarati. Uskoro ću Uskoro pokušati. ću pokušati Okay, that's razgovarati. interesting. That's strange. Because I Uskoro want ću. to get to know people who speak Croatian. Jer hoću upoznati ljude koji govore hrvatski. Jer hoću upoznati ljude koji govore hrvatski. Okay, yeah, got that. Jer hoću this upoznati ljude koji govore Učo hrvatski. ću. It's really I'd interesting. like to get to know people who speak Croatian well. Htio bih upoznati ljude koji dobro govore hrvatski. Did I get the Htio bih dobro? upoznati ljude koji dobro govore hrvatski. Yes, got the dobro in the right place. Htio bih upoznati ljude koji dobro govore hrvatski. I'm trying to get to know people who speak Croatian. Pokušavam upoznati ljude koji govore hrvatski. Pokušavam upoznati ljude koji govore hrvatski. Yeah, that felt kind of clean. Pokušavam upoznati ljude koji govore hrvatski. That sort of just flowed. I'd like to get to know and converse in Croatian. Htio bih upoznati i razgovarati na hrvatskom. Not the best phrase Htio ever, bih upoznati i razgovarati na hrvatskom. but it's all practice. Htio bih upoznati i razgovarati na hrvatskom. Because he wants to come back later. Jer hoće se vratiti kasnije. Jer se hoće vratiti kasnije. Jer se hoće vratiti kasnije. You are Interesting. learning Croatian very well. Učiš hrvatski jako dobro. Učiš hrvatski jako dobro. Okay.
Učiš but hrvatski I'm jako being dobro. tripped up by the word order. I'd like to master how to say something in Croatian. Htio bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. Okay, haven't had that for a while and it came back quite well. Htio bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. Kako reći nešto na Htio hrvatskom. bih naučiti kako reći nešto na hrvatskom. I don't want to guess what's going to happen. Ne hoću pogađati što će Ne hoću dogoditi. pogađati što će se dogoditi. Što će hoću se pogađati što će se dogoditi. I want to Pogađati. come back and explain what I mean later. Hoću se vratiti i objasniti što mislim kasnije. Hoću se vratiti i objasniti što mislim kasnije. Pogađati. Hoću se vratiti i objasniti što mislim kasnije. Dogoditi. I wouldn't like to guess what's going to happen after you finish. Ne bih htio pogađati što će dogoditi nakon što završiš. Što će se dogoditi nakon što završiš. Što će se dogoditi, Ne okay? bih htio Nakon pogađati što što završiš. će se dogoditi nakon što završiš. Got a genuine nakon što I want to say završiš there. something. Hoću reći nešto. Nakon što završiš. Što Hoću će reći se nešto. dogoditi? Što će Hoću reći nešto. Što će se Because dogoditi? I want to get to know people soon. Jer hoću upoznati ko... Jer hoću uskoro upoznati ljude koji govore Jer hoću hrvatski. uskoro upoznati Jer hoću uskoro ljude koji upoznati govore ljude koji hrvatski. govore Yeah, hrvatski. okay. Mismatch between the He prompt wants and to come the... back soon. Hoće se vratiti, say, oh no, Hoće se uskoro. uskoro vratiti. Hoće se uskoro Hoće se vratiti. uskoro vratiti. Hoće se uskoro Now just vratiti. listen for a while. Uskoro. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Pokušavam učiti. Pokušavam učiti. Pokušavam učiti. Kako govoriti što češće. Kako govoriti što češće. Kako govoriti što češće. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Now start talking in the gaps again. The Croatian for to start is Početi. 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 So prestati is stop. to start. Početi is to start. Ooh, Početi. I think I'm going to mix those up. Početi. Početi. I want to start. Hoću početi. Hoću početi. Hoću početi. Hoću početi. Hoću početi. Hoću početi. I'd like to start. Htio bih početi. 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 I'm going to start speaking. Počet ću govoriti. Uskoro ću početi govoriti. Uskoro Uskoro ću početi početi govoriti. Okay, but that's not soon. It Why didn't say don't you want to soon. start? Zašto ne hićeš početi? Zašto ne hoćeš početi? Ne hoćeš. Zašto ne hoćeš početi? So there's a strange thing happening with I uskoro. want to start speaking Just don't get Croatian. yet. Hoću početi govoriti hrvatski. Hoću početi govoriti Hoću hrvatski. početi. Hoću početi poach. govoriti Hoću hrvatski. početi. I'm not sure if I can start. Nisam siguran mogu li početi. Mogu li
Početi. Nisam siguran mogu li Moguli, moguli, moguli. I always say Nisam maguli siguran for that. mogu li početi. Moguli početi. I'd like to start learning Croatian soon. Htio bih početi učiti hrvatski. Oh, and then we got this uskoro. Htio bih početi učiti hrvatski uskoro. Okay, just went in at the end. Fine. Htio bih That I can početi live with. učiti hrvatski uskoro. Početi učiti hrvatski Soon I uskoro. want to speak Croatian with you. Uskoro hoću govoriti hrvatski s tobom. Okay, that was all right. Uskoro hoću govoriti hrvatski s tobom. Yeah. Uskoro hoću govoriti hrvatski s tobom. Soon I'm going to try to converse. Uskoro ću pokušati razgovarati. Uskoro ću pokušati razgovarati. Yes. I'm Uskoro not ću sure pokušati why razgovarati. that happened, but I don't I care. want to master Croatian soon. Hoću naučiti hrvatski uskoro. Hoću uskoro naučiti hrvatski. Okay, I don't mind it moving Hoću around. uskoro naučiti Hoću hrvatski. uskoro naučiti Why do hrvatski. you want to get to know people who speak Croatian? Zašto hoćeš upoznati ljude Zašto koji hoćeš govore upoznati hrvatski? ljude koji govore hrvatski? Ljude koji govore hrvatski. Zašto hoćeš upoznati ljude koji Zašto govore hrvatski? hoćeš upoznati? I'm going to try to get to know someone quickly. Pokušat ću upoznati brzo. Pokušat ću brzo upoznati. Brzo upoznati, ok. Pokušat ću brzo upoznati. Why are you learning her name quickly? Zašto učiš njezino ime Zašto brzo? učiš njezino ime brzo? Njezino ime, ok. Zašto učiš Okay. njezino ime brzo? That's the first time I've come close with I'd that, like really. to find out his name. Htio bih saznati njegovo ime. Htio bih saznati njegovo ime. Njegovo ime. Got Htio both of bih them in a saznati row. njegovo ime. He doesn't want to stop speaking. No hoće prestati pričati. Ne No, hoće govoriti. prestati govoriti. No, ne hoće Ne prestati hoće govoriti. prestati govoriti. Ne hoće prestati I want govoriti. to find out how to converse in Croatian. Hoću saznati kako razgovarati na hrvatskom. Hoću Hoću saznati kako razgovarati na hrvatskom. Hoću saznati. Hoću saznati kako razgovarati na hrvatskom. I'm going to practice conversing with someone else tomorrow. Vježbat ću razgovarati s nekim drugim sutra. Vježbat ću razgovarati s Vježbat nekim ću. drugim sutra. Vježbat ću. Vježbat ću razgovarati s nekim drugim sutra. Don't get that all that often. I want to say something in Croatian. Hoću reći nešto na hrvatskom. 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 Hoću reći nešto na We hrvatskom. want to start conversing in Croatian. Hoćemo prestati razgovarati na hrvatskom. Hoćemo početi razgovarati na hrvatskom. Početi. Hoćemo Prestati početi stop. razgovarati na hrvatskom. Početi start. Why don't you want Okay. to start? Zašto ne hoćeš prestati? Zašto ne hoćeš početi? Početi. Zašto ne hoćeš početi? Prestati je stop. Početi je Now just start. listen for a Try and while. remember that, Jones. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Da, gust dan danas. So goose, Da, that's busy. gust dan danas. Okay. Now start talking in the gaps again. The Croatian for more is Više.
Više. Više. Okay, više. So that's što više mogu. Više. More. So više is more or much. Više. Više. Što više mogu. Više. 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 To talk more. Pričati više. Više pričati. Više pričati. Više pričati. Više pričati. Više pričati. To converse more. Više razgovarati. Više. Više razgovarati. Više razgovarati. Više razgovarati. Više razgovarati. I want to speak more. Hoću više govoriti. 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 Hoću više učiti. I'm going to practice talking more. Vježbat ću Vježbat ću više govoriti. pričati. Vježbat ću više Vježbat ću više pričati. pričati. I want to speak Croatian more. Hoću više govoriti hrvatski. Hoću više govoriti hrvatski. Govoriti. Hoću više Pričati. govoriti hrvatski. Why don't you want to talk more? Zašto ne hoćeš više Zašto ne hoćeš pričati? više pričati? Okay, close. Zašto ne hoćeš više pričati? Zašto? I want to start speaking more. Hoću Hoću početi više govoriti. početi više govoriti. Hoću početi više govoriti. Start početi. I want to start speaking Croatian. Hoću početi govoriti hrvatski. Hoću početi govoriti hrvatski. Hoću početi govoriti hrvatski. We want to start conversing in Croatian. Hoćemo početi razgovarati na hrvatskom. Hoćemo početi razgovarati na hrvatskom. Hoćemo početi razgovarati na hrvatskom. Why don't you want to start? Zašto ne hoćeš početi? Zašto ne hoćeš početi? Okay. Zašto ne hoćeš početi? Zašto? He wants to come back soon. Hoće se vratiti. Hoće se uskoro vratiti. Se uskoro. Hoće se uskoro vratiti. We want to get to know people who speak Croatian. Hoćemo upoznati ljude koji govore hrvatski. Hoćemo upoznati ljude koji govore hrvatski. Hoćemo upoznati ljude koji govore hrvatski. Ljude koji govore. Because I want to speak Croatian. Jer hoću govoriti hrvatski. Jer hoću govoriti hrvatski. Jer hoću govoriti hrvatski. Why do you want to meet with me? Zašto hoćeš se naći sa mnom? Zašto se hoćeš naći sa mnom? Zašto se hoćeš naći sa mnom? I'd like to talk with everyone else. Htio bih pričati sa svima ostalima. Htio bih pričati sa svima ostalima. Sa svima ostalima. Htio bih pričati sa svima ostalima. Se hoćeš He wants to come vratiti. back and find out what the answer is. Hoće se vratiti i Hoće se vratiti i saznati koji je odgovor. i saznati koji je Hoće se odgovor. vratiti i saznati koji je odgovor. Koji je odgovor. You speak a little Croatian. Govoriš malo hrvatski. Govoriš Malo. Govoriš malo Oh, hrvatski. I'm feeling a bit punch drunk now. I'm going to practice speaking Croatian as often as possible. Vježbat ću govoriti hrvatski što češće. Vježbat ću govoriti hrvatski što češće. Vježbat ću govoriti hrvatski što češće. I needed a I'd like familiar to one. converse more in Croatian. Htio bih više razgovarati na hrvatskom. Htio bih više razgovarati na hrvatskom. Više razgovarati na hrvatskom. Htio I bih like više više. razgovarati na hrvatskom. Više feels as if it's going to be I'm easy going to to use. practice talking more. Vježbat ću više pričati. Vježbat ću više pričati. Yes.
Vježbat ću više pričati. Vježbat ću više Now pričati. just listen for a while. Oh, thank you. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Da, gust dan danas. Da, gust dan danas. Lijep dan vam želim. Have a lovely one. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. Now start talking in the gaps again. The Croatian for I, as in I will, is. Ja, Ja, Ja. ja, I. ja, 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 Ja. ja. The Croatian for I will is. ću, Ću, Ću. ću, I will. ću. There's something I'm not quite getting about that, but ću, context will make it clearer Ću. later on. Ću, I will. ću, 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 Ću. ću. Soon I'm going to start. I can't remember that soon. Ću, uskoro ću Početi. početi. uskoro, Uskoro ću uskoro, početi. uskoro ću I'm početi. going to speak Croatian. Ću govoriti hrvatski? Ću govoriti hrvatski. Okay, so you can just use it on its Ću own. Okay. govoriti hrvatski. Ću govoriti hrvatski. Soon I'm going to Interesting. start talking more. Uskoro ću početi pričati Uskoro ću više, početi više pričati. pričati. Uskoro ću početi Uskoro ću više početi više pričati. pričati. Okay, okay. Soon I'm going to speak Croatian with you. Uskoro ću govoriti hrvatski s tobom. Uskoro ću govoriti hrvatski s tobom. Okay. Uskoro ću Uskoro ću govoriti hrvatski s tobom. hrvatski s tobom. Ću. Soon I'm going to come back and speak more. Uskoro ću se vratiti. Uskoro se ću vratiti i Uskoro ću se više vratiti i pričati. više govoriti. Uskoro ću se vratiti Uskoro ću i se vratiti više i više govoriti. govoriti. Get a little tricky. Soon I'm going to start conversing in Croatian. Uskoro ću razgovarati na hrvatskom. Uskoro ću početi razgovarati na hrvatskom. Oh, Uskoro start, ću početi start. razgovarati na Početi, hrvatskom. početi, start, I want to početi. speak Croatian more. Hoću više govoriti hrvatski. Hoću više govoriti hrvatski. Hoću više govoriti hrvatski. Hoću više govoriti hrvatski. Hoću više govoriti I'm hrvatski. going to practice talking more. Vježbat ću više pričati. Vježbat ću više pričati. Vježbat ću više Vježbat ću pričati. više pričati. Okay, okay. I'd like to converse more in Croatian. Htio bih više razgovarati na hrvatskom. Htio bih više razgovarati na hrvatskom. Više razgovarati na Htio bih više hrvatskom. razgovarati na hrvatskom. I'm not sure if I can start. Nisam siguran mogu li početi. Nisam siguran mogu li početi. Mogu li početi. Nisam Početi. siguran mogu li početi. Početi. Because I want to get to know people soon. Jer hoću upoznati... Oh no. Jer hoću uskoro upoznati ljude koji govore je. hrvatski. Hoću uskoro Jer upoznati hoću uskoro upoznati ljude koji govore hrvatski. Didn't say that in the prompt, so I want to prompt get to know mismatch someone there. and speak Croatian.
Hoću upoznati I govoriti hrvatski. Ljude koji Hoću govore upoznati I hrvatski. govoriti hrvatski. Ljude koji Hoću govore upoznati I hrvatski. govoriti hrvatski. Why are you learning Croatian? Zašto učiš hrvatski? Zašto učiš hrvatski? Hrvatski. Good question. Zašto učiš hrvatski? You want Odgovor. to come back and converse. Hoćeš se vratiti I razgovarati. Hoćeš se vratiti I razgovarati. Hoćeš se vratiti I razgovarati. We want to say something in Croatian. Hoćemo reći nešto na hrvatskom. Hoćemo reći nešto na Hoćemo hrvatskom. reći nešto na hrvatskom. Hoćemo reći nešto na hrvatskom. I'm going to try to speak Croatian well tomorrow. Pokušat ću govoriti hrvatski dobro sutra. Pokušat ću govoriti hrvatski dobro sutra. Okay, hey, that was all Pokušat right. ću govoriti hrvatski dobro sutra. I want to converse in Croatian. Hoću razgovarati na hrvatskom. Hoću razgovarati na hrvatskom. Hoću razgovarati na hrvatskom. Soon I'm going to get to know people who speak Croatian. Uskoro ću upoznati ljude koji govore hrvatski. Uskoro ću upoznati ljude koji govore hrvatski. Yeah, okay. Uskoro ću upoznati Uskoro ljude ću koji govore hrvatski. upoznati ljude koji govore Soon I'm hrvatski. going to start talking more. Uskoro ću početi više Uskoro pričati. ću početi više pričati. Uskoro ću početi više pričati. Uskoro ću početi više Now just pričati. listen for a while. Okay, thank you. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Hoću govoriti hrvatski s tobom sada. Pokušavam učiti. Pokušavam učiti. Pokušavam učiti. Kako govoriti što češće. Kako govoriti što češće. Kako govoriti što češće. Kako reći nešto na hrvatskom. Kako reći nešto na hrvatskom. Kako reći nešto na hrvatskom. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? How are you? Kako ste? Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Very well, thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Hvala. Idete na Can't posao. hear a V in there. I think there's meant to be. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Yes, busy day today. Da, gust dan danas. Da, gust dan danas. Lijep dan vam želim. Have a lovely one. Lijep Lijep dan dan vam želim. vam želim. Lijep dan vam Lijep dan želim. vam želim. Dobar dan. Dobar dan. Good afternoon. Dobar dan. Dobar dan. Now start talking in the gaps again. The Croatian for not, as Ne. in I'm not going to, is. Ne. Ne, Ne. Not. Ne. ne, Ne. The Croatian for I will, as in I'm not going to, is. Don't think we've got that Ću. introduction quite right, Ću. but it's tricky. Chu. So we can put ne I with will. chu. Chu for I will. So I won't, or I'm not going Ću. to. Ne chu. Ću. The Croatian for I'm not going to, is. neću. Ne chu. Neću. Lovely getting something in advance. Ne I'm chu. not going to. Ne chu. Ne chu. Oh, I like that. Ne chu. Neću. Ne chu. Neću. Ne chu. I'm not going to. Ne chu. Ne chu. Neću. Ne chu. Neću. Ne chu. I'm not going to start. Neću početi.
Neću početi. Neću početi. Neću početi. Neću početi. Neću početi. I'm not going to speak. Neću govoriti. Neću govoriti. Neću govoriti. Neću govoriti. Neću govoriti. Neću govoriti. I'm not going to try. Neću pokušati. Neću pokušati. Neću pokušati. Neću pokušati. Neću pokušati. Neću pokušati. I'm not going to stop talking. Neću prestati pričati. Neću prestati pričati. Ok, neću prestati Neću pričati. prestati pričati. Neću prestati pričati. I'm not going to be able to explain. Neću moći objasniti. Neću moći objasniti. Neću moći objasniti. Oh, that feels like a really useful thing to be able Neću to moći say. objasniti. I can imagine saying that a lot. I'm not going to speak Croatian today. Neću govoriti hrvatski danas. Neću govoriti hrvatski danas. Neću Neću govoriti govoriti hrvatski danas. hrvatski danas. Neću govoriti Soon I'm hrvatski going to start danas. talking more. Uskoro ću početi više Uskoro ću pričati. početi više pričati. Hey, got it. Uskoro ću početi više Uskoro ću pričati. početi više pričati. Soon I'm going to speak Croatian with you. Uskoro ću govoriti hrvatski s tobom. Uskoro ću govoriti hrvatski s tobom. Uskoro ću govoriti. Uskoro ću govoriti hrvatski s tobom. Yeah. Soon I'm going to get to know people who speak Croatian. Uskoro ću upoznati ljude koji govore hrvatski. Uskoro ću upoznati ljude koji govore hrvatski. Ljude koji govore hrvatski. Uskoro ću upoznati ljude koji govore hrvatski. Ljude koji govore. I want to start speaking more. Hoću početi više pričati. Više govoriti. Više govoriti. Phew. Hoću početi više Speaking, talking, saying. Tricky. I'd like to start learning Croatian soon. Htio bih početi učiti hrvatski uskoro. Možda si uskoro Htio move. bih početi učiti hrvatski uskoro. Početi učiti hrvatski uskoro. Htio Okay. bih početi učiti hrvatski uskoro. Because I want to get to know people who speak Croatian. Jer hoću upoznati ljude koji govori hrvatski. Oh. Jer hoću upoznati ljude koji govore hrvatski. Jer hoću upoznati ljude koji govore hrvatski. I want to find out her name. Hoću saznati njezino Hoću ime. saznati njezino ime. Hoću saznati njezino ime. Njezino ime. He Think I wants said to come njezivo. back quickly. Hoće se vratiti brzo. Hoće se brzo vratiti. Se brzo vratiti. Hoće se Okay, brzo okay. vratiti. Hoće se brzo We want to vratiti. meet and speak Croatian. Hoćemo se naći i govoriti hrvatski. Hoćemo se naći i govoriti hrvatski. Govoriti hrvatski. Hoćemo se naći i govoriti Hoćemo se naći hrvatski. i govoriti hrvatski. I'm not sure if I can speak Croatian very well. Nisam siguran mogu li govoriti hrvatski jako dobro. Nisam siguran mogu li govoriti hrvatski jako dobro. Nisam siguran mogu li govoriti hrvatski jako dobro. I'm going to practice conversing with someone else. Vježbat ću razgovarati s nekim drugim. Always a happy day when I get s nekim Vježbat ću drugim. razgovarati s nekim S drugim. nekim drugim. Vježbat ću razgovarati s nekim drugim. I'm not going to start learning soon. Neću početi učiti Neću uskoro početi učiti. Uskoro. Neću uskoro Neću uskoro početi početi učiti. Ok, početi I'm not učiti. going to meet with everyone else. Neću se naći sa svima ostalima. Neću se naći sa svima ostalima. Se svima ostalima. Neću se naći sa svima Neću se ostalima. naći. Neću se naći. Now just listen for a while. Ok, fair enough. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ana. Good morning, Anna. Dobro jutro. Dobro jutro, Ana. Kako ste? Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Kako ste? Dobro jutro. Kako ste? How are you?
Kako ste? Kako ste? Dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, Very well, hvala. thanks. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Vrlo dobro, hvala. Idete na posao. Off to work? Idete na posao. Idete na posao. Da, gust dan danas. Gusta dan danas. Yes, busy day today. Yeah. Da, gust It's a dan busy day danas. today here as well. Gusta Da, dan danas. gust dan danas. Gusta dan danas. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. Have a lovely one. Lijep dan vam Lijep želim. dan vam želim. Lijep dan vam želim. Lijep dan vam želim. So it's meant to be listening, really. Dobar dan. But I can't help talking Good as well. afternoon. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. What can I get you? Izvolite. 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 Now start talking in the gaps again. Yeah, The except we're Croatian almost done. for easily is Lako. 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 Actually, easily. I'm going to stop it there because I've hit the hour, and for the first time, that felt as if it didn't take that long. That felt as if everything was flowing. There was some little sort of changing around with things and everything, but that did not feel like a massive effort. So I've got to try and remind myself the next time I don't feel like doing my daily hour that if I relax, if I just let it flow, it's not a particularly massive effort. So, okay, that's us for today. And that's day 8 done. So just another 67. Okay. Oh, I'm going to try not to think about that, I think. Right, I need to switch this off. No thinking about the